Katarina, yeah, and Andrea. Katarina, you're the leader of this company, yeah? No? This is chef. Kako ne znaš? A ko je šef od vas tu? Što onda se nešto dogodi tijekom nastupa, padne reflektor ili ne znam se iskopća mikrofon, ko će onda curama dati upute kako dalje? Jer ti znaš ova dva odgovora, mislim, znaš baš ta dva odgovora o kojima pjevaš pjesmu? A, to je bitno, bitno da znaš ta dva, okej. Imaš li odgovor na to ko će ti dati mikrofon? A to nemaš odgovor, ja ću ga dati, ja Marica će dati drugi mikrofon i svi imamo svoje mikrofone. Vi ste već nastupili, tako da vas neću puno ništa ni pitati. Vi ste vama je već svega dosta, jel? Možeš misliti kako je meni. Thank you very much, ladies. Let's go.